Neprijatelji prirode iz rudnika Mrkog uglja Banovići prouzrokovali su u petak 18. oktobra još jedan ekološki incident. Naime, u popodnevnim satima ponovo je ispuštena veća količina otpadnih tehnoloških voda i jalovine u pritoku akumulacije Modrac, rijeku Turiju. Ovo, nažalost, nije izolovani incident, nego sve učestalija praksa koju sprovodi menadžment rudnika Mrkog uglja Banovići. O broju incidenata više suvišno i govoriti. Samo u proteklih mjesec dana ova rijeka je možda bila čista 4 do 5 dana. Naime, u periodu od 16. do 23. prošlog mjeseca oni su u kontinuitetu svakodnevno ispuštali jalovinu u korito rijeke Turije. Shodno tome, ranije je održanoj sjednici općinskog vijeća te redovnoj te posebnoj tematskoj sjednici općinskog vijeća koju sam ja inicirao da se raspravlja oko zagađenja rijeke Turije i jezera Modrac. I shodno zaključcima koji su doneseni na toj sjednici, ja sam pomenutih datuma, znači u periodu od 16. do 20. prošlog mjeseca, ponovo podnio inicijativu prema općinskom vijeću da se na sljedećoj redovnoj sjednici općinskog vijeća donese konačna odluka o podnošenju tužbe. Jer, naime, jedan od glavnih zaključaka na tim sjednicama je bila ukoliko se ponove ovakvi incidenti da će opština odmah podnijeti tužbu protiv rudnika Banovići. Na tematskoj sjednici održanoj u junu mjesecu, općinsko vijeće Lukavac je razmatralo problematiku zagađenja rijeke Turije od strane rudnika Mrkog uglja Banovići i s tim u vezi tražilo da Vlada Federacije Bosne i Hercegovine i nadležna ministarstva na odgovarajući način ovlaste službe za inspekcijske poslove općina da u slučaju akcidentnih pojava zagađenja rijeke Turije i drugih rijeka pravovremeno reaguju i izvrše inspekcijski nadzor i postupe po zakonu i zakonskim propisima u svakom konkretnom slučaju. Iako uredno pozvani iz menadžmenta rudnika Mrkog uglja Banovići nisu se pojavili na ovoj sjednici, niti su našli za shodno da svoj izostanak opravdaju, što još jednom pokazuje neodgovoran odnos prema životnoj sredini i poslovima koje obavljaju. I dok se nadležna ministarstva oglušavaju o apele i pozive za zaustavljanje ovog ekocida, iz rudnika Mrkog uglja Banovići nastavljaju sa ugrožavanjem kako rijeke Turije, tako i zdravlja i života mještana u mjesnoj zajednici Turija. Moram naglasiti da rudnik na ovakav način ne zagađuje samo rijeku Turiju. Do ove godine mi nismo osjetili posljedice ovog zagađenja, posljedice koje sada trpimo. Obzirom da se pored rijeke Turije u neposrednoj blizini gore kod Vijenca nalaze izvorišta pitke vode, isto tako da se dole u polju pored rijeke Turije nalaze izvorišta pitke vode koja, odakle se snadbijevaju mještani rijeke Turije, ovu godinu proteklu skoro cijelu nama kroz česme teče jalovina rudnika Banovići. Mogu jednostavno konstatovati i zaključiti da oni stihijski ubijaju naše porodice, našu djecu i mi ćemo svakako nastojati stati tome u kraj. U organizaciji Centra za ekologiju i energiju 24. oktobra će biti organizovan okrugli sto na temu zaštita jezera Modrac i rijeke Turije. Na okrugli sto su pozvani predstavnici rudnika Mrkog uglja Banovići, a s obzirom na činjenicu da su do sada bez izgovora ili opravdanja redovno izostajali sa svih sastanaka na koji su bili pozivani, ne bi čudilo da se ubice prirode iz Banovića ni ovoga puta ne pojave na okruglom stolu. Kažu da će sigurno doći predstavnici rudnika Banovići, direktor. Ja jedva čekam i imam volju da pogledam tog gospodina u oči i da ga pitam je li svjestan šta nam radi. Ovo što oni rade, mislim da je vrijedno da se protiv njih podnesu krivične prijave. Ponovo naglašavam prvenstveno što nam ubijaju porodice, djecu i ovako više ne može. Što se tiče predstavnika agencije rijeke za sliv rijeke Save, oni su čak mene na sjednici vijeća pokušali ubijeti da ova rijeka nije zagađena, nego da je zamućena. Ja sam rekao, nek gospoda dovede svoju djecu ovdje, nek se kupaju, nek probavaju se napiti ove vode, pa nek onda daju zaključak da nije zagađena, nego da je zamućena. Menadžment rudnika Mrkog uglja Banovići godinama testira i granice strpljenja mještana mjesne zajednice Turija, koji najavljuju blokadu rudnika. Pa najvjerojatnije da ćemo mi savrati ovaj normalni građane mjesne zajednice Turije,
i organizovat ćemo prevoz do Banovića i gore pokušati ovi obustav drav rudnika koliko možemo, koliko naši mogućnosti. Moj načelnik Željko isto ovi na to sve u ovaj prošli put kad je bila ta sjednica vijeće, ovaj, tamo vijeće kad je bilo, govorio da će vod se tužba, da će svaki put kada zagadi se rika Turija, da će ovaj, te tužbe da se podignu ovako, onako, ali nema od tog. Za sad nema ništa, nikakvi pomaka nema. Svaki 7 dana do 10 Turija se zamuti. Bio je jedno, dva mjesta, tri, ono, preko ljetnog perioda, oni su stali bili, čim je septembar mjesec nastup, prva kišta koja je pala, oni su puštali to redovno. I sad kad ne pada, evo vidite kako je stavljeno nikad. Općinsko vijeće Lukavac je na tematskoj sjednici održanoj u junu zadužilo službu za inspekcijske poslove općine Lukavac da u slučaju pojave akcidentnih situacija, odnosno novog zagađenja rijeke Turije, pribavi odgovarajuće uzorke i iste uputi nadležnim službama i inspekcijama na nivou Federacije Bosne i Hercegovine, kako bi i na taj način prikupili što više dokaza za podizanje tužbe protiv rudnika mrkog uglja Banovići. Savjetnik općinskog načelnika Jozo Tunjić te općinski komunalni redari nakon prijave o novom ekološkom incidentu odmah su izašli na teren i dokumentovali stanje u kojem se nalazi rijeka Turija. Evo, mi smo danas oko 15:30 sati primili dojavu od vijećnika Mahovkića da je opet rijeka Turija zamućena. Angažirali smo komunalne redare, otišli na lice mjesta, uvidjeli da je prisutna povećana količina sedimenta i ono što mi kao općina možemo raditi, jer nismo nadležni za ovaj slučaj, znači kao i svim prethodnim slučajima zadnjom godinu dana, da smo dokumentirali, napravit će se zapisnik, znači o incidentu zagađenja i ide dalje to na postupanje prema važećim zakonskim propisima, odnosno da se piše Federalnoj upravi za inspekcijske poslove na dalje postupanje. Kakve posljedice dugoročno evo, ovi ekološki i slični ekološki incidenti mogu izazvati? Pa evo, Simone, je poznato da se skoro vršena mjerenja zamuljenja jezera Modrac, da je konstatovano da je preko 15 miliona 150 hiljada kubnih metara nanosa stvoreno uglavnom sa separacije rudnika Banovići. Mi smo i evo ova općinska inspekcija, znači mi smo vršili jedne neformalne analize količine sedimenta, da je količina sedimenta negdje 10 do 20 grama po litru, što je daleko, daleko iznad i naših standarda i standarda Europske unije. Znači dugoročno će doći i do zamuljenja ovog dijela, znači ušća Turije u jezero Modrac. Vlada Tuzlanskog kantona pokrenula je početkom 2012. godine niz aktivnosti u cilju zaštite akumulacije Modrac, najvećeg i najznačajnijeg višenamjenskog vodnog resursa za kanton i Federaciju Bosne i Hercegovine, kao strateškom cilju za dalji razvoj kantona. Međutim, banditski odnos cijelog jednog lanca u kojem se nalaze rudnici mrkog uglja Banovići s jedne, te federalne inspekcije koja ne sankcioniše ovakve stvari s druge strane, sigurno neće donijeti ništa dobro rijeci Turiji, jezeru Modrac, kao ni ekologiji Tuzlanskog kantona općenito.